Prema podacima sustava e-vizitor, u Hrvatskoj je tijekom proteklih blagdana ostvareno više od 36.000 dolazaka i oko 140.000 noćenja. Najviše turističkih noćenja, kako je objavila Hrvatska turistička zajednica, ostvareno je u Istri, gdje je zabilježeno oko 57.000 noćenja. Slijedi Kvarner s oko 25.000, Zadarska županija s oko 14.000 te Splitsko-dalmatinska županija s oko 12.000 noćenja, a gledajući prema destinacijama, najviše je noćenja ostvareno u Rovinju, Poreču, Zadru, Funtani, Medulinu, Zagrebu i Opatiji. Domaći turisti ostvarili su na razini cijele Hrvatske više od 24.000 dolazaka i 64.000 noćenja, a strani oko 12.000 dolazaka i 75.000 noćenja. Što se tiče Pule, ovog je Uskrsa ostvareno oko 4.000 noćenja, a od toga je 40% gostiju odabralo privatni smještaj, 24% hotele i 18% se odlučilo za kampiranje. Neke od turista koji borave u najvećem istarskom gradu upitali smo pod kojim uvjetima su došli i godili im boravak na moru unatoč neuobičajenim vremenskim prilikama za ovo doba godine. Very much. Jako nam se sviđa ovdje. Dobra je hrana i ljudi su ljubazni. Smješteni smo pored Pule, u Štinjanu. Ovi gosti iz Njemačke ostaju u Puli 2 tjedna, a objasnili su nam i kakva je bila procedura na granici. That we have a negative test for COVID. Morali smo pokazati negativni test na COVID i adresu na kojoj ćemo boraviti u Hrvatskoj za slučaj da nam se nešto dogodi. Sve u svemu, na granici nije bilo problema i nije se dugo čekalo. Česti gosti u Puli su državljani susjedne nam Slovenije. Već smo došli u subotu, prošlu subotu, i čekali smo na granici sat i pol vremena. Nije bila baš gužva, ali dugo se čekalo. Je trebalo nešto pokazati? Ili? Je, pokazali smo i dokument i onda dokaz da smo se testirali na PCR test. Mm-hmm. Tako da bili smo negativni, tako da smo mogli ući. Znači za Uskrs ćete biti tu i onako. Obično dolazite češće ili? Je, češće dolazimo u Vrsar, tako sad smo došli tu isto se testirati, tako da smo sad malo pogledat ćemo grad i onda nazad u Vrsar. Na Pulskom forumu susreli smo još jedan par koji je došao iz Njemačke. It's very beautiful, especially now it's very quiet. Jako je lijepo, posebno sada kada je ovako mirno. Iako je trenutno lošije vrijeme, ipak je toplije nego u Njemačkoj. I ova je Njemica na granici morala proći kroz određenu proceduru. Morali smo popuniti formulare, ali sve je išlo brzo i ljudi su bili ljubazni. Čekali smo 10 minuta i nije bilo nikakvih problema. Gledano prema tržištima, tijekom uskršnjih blagdana, najveći broj noćenja u cijeloj Hrvatskoj ostvarili su gosti iz Njemačke, Češke, Austrije, Slovenije i Švicarske, a prema vrsti smještaja najviše noćenja ostvareno je u hotelima gdje je bilo oko 58.000 noćenja, a slijede objekti u domaćinstvu s 33.000 i kampovi s 26.000 noćenja. Dodajmo kako je u Hrvatskoj u razdoblju od siječnja do kraja ožujka ostvareno 352.000 dolazaka i 1,2 milijuna noćenja, a Istra je i po ovoj statistici imala najveći broj noćenja.